Evo nas na mjestu ugroze sigurnosti naše djece. To je promet Sinj u vlasništvu Mate Jujnovića, gdje sam u nekoliko navrata zatražio kao gradonačelnik grada Sinja inspekcijski nadzor, jer svaki tjedan jedan autobus izgori. Inspekcijski nadzor je došao jučer na mene kao gradonačelnika, koji je 17. ožujka upućen, gdje su utvrdili da ima više prekršaja i težih prekršaja, međutim kazna je ukupna od 6 sankcija, gdje se spominje da u tim člancima da ne može se uopće koristiti ti autobusi, međutim rečeno je da će platiti negdje oko 6.500 eura do 12.500 eura. Ja kao gradonačelnik grada Sinja prihvaćam inspekcijski nalaz, međutim što će on napraviti? Platiti tu kaznu, a ima dobit više desetina miliona Mate Jujnović i dalje će voziti sa istim autobusima. Je li to cilj i rješenje? Zato Olegu Butkoviću, ministru prometa, koji očito ima paučinu na očima, skini paučinu s očiju. Ako si taksijima smanjio na 5 godina, a Mati Jujnoviću i njegovim kriminalnim radnjama i ugroze sigurnosti djece, gdje svaki tjedan jedan autobus gori pun djece, samo spretnosti vozača i pribaciva odgovornost na vozače, kažnjavaju se vozači, Mate Jujnović je zamaza oči ministru Olegu Butkoviću. Ako se taksi ograničio, a ja kao saborski zastupnik na 5 godina... Govorimo o starosti. Tako je, na 5 godina ograničio taksije, zbog čega nisi ograničio autobuse koji su stariji o Mojseve šlape. Ja sam dao amandman na zakon, nije ga prihvatio. Ili si kupljen, ili si korumpiran i vi što dajete dozvole dopusnice u županiji, zbog čega mu dajete dozvole? A grad Sinj, da bi olakšao roditeljima, a to plaća i ministarstvo i županija, a dio koji bi trebali pratiti roditelji, grad Sinj je preuzeo 4 milijuna kuna, između ostalog te pare uzimlje Mate Jujnović sebe u džep. Ja kao gradonačelnik bi šutio, bio bi niko i ništa. Pitam državno odvjetništvo, s kime su oni sad u sprezi? Ko štiti Matu Jujnovića po pitanju sigurnosti naše djece? A nećemo govoriti o krađi i uzurpaciji ovoga našega javnog dobra koji je nekad bio kolodvor, sad je sve osim kolodvora. Ko te štiti i s kime si povezan? A poveznicu je lako i povući. DORH, Mate Jujnović, ministarstvo i županija su uvezani. Tražim od njih da zaustave temelje nove inspekcije, prometovanje Mate Jujnovića, da osiguraju gradu Sinju ispravan prijevoz, ispravnog prijevoznika, koji je grad Sinj sufinancira sa 4 miliona kuna da bi olakšali našim roditeljima, a Mate Jujnović ugrožava živote njihove djece. Ja kao gradonačelnik šaljem im posljednju opomenu. Ovo je posljedna opomena i kao saborski zastupnik sam davao amandmane, nisi ih prihvatio Olegu Butkoviću ili te podmitio Mate Jujnović ili nekoga oko tebe. I daću i zakon, evo olakšat ću mu izmjenu zakona. Ako si moga taksima osigura do 5 godina, zbog čega on može autobuse Mate Jujnović? Jer Mate Jujnović možda premijer Olegu Butkoviću? Gdje je tu Andrej Plenković, gdje je tu županija koja daje dopusnice? Ja kao gradonačelnik tražim od njih da zajedno nađemo rješenje i da ga napokon maknemo ovu smrt nad djecom u gradu Sinju i strahom roditelja.